Nakon 10 padova napokon sam uspjela položiti, govori nam Ferida Elezović-Čović iz Svinice Krsninske u općini Vojnić, nakon što je postala ponosna vlasnica vozačke dozvole B kategorije. Posljednje 3 godine živi sama nakon što joj je umro drugi suprug. Uvijek su vozili moji supruzi i odlučila sam da je lakše da idem polagati vozački nego li da tražim trećeg didu koji bi me vozio, govori u šali. Prvu pomoć sam položila od prve, testove sam pala 2 puta, a vožnja je bila pravi izazov. No svako bi preporučila da se odluči, ohrabri i krene polagati i da si tako olakša svakodnevicu. Kućanstvo koje u pola godine od 1. travnja do 30. rujna potroši najviše 2500 kWh struje, svaki će taj kWh plaćati 0,059 eura, a sve što potroši iznad toga stajat će 0,088 eura. Cijena plina za kućanstva, javni i neprofitni sektor do 1. travnja iduće godine ostaje ista. Jednokratnu novčanu pomoć dobit će umirovljenici s mirovinom do 610 eura, a za 32.000 umirovljenika čije su mirovine iznad prosječne neto plaće, ukida se dodatni doprinos za zdravstvo. Nakon nedavnog otkrića da se na području Riječke luke u samom središtu grada nalazi eksplozivna naprava, nadležne službe počele su s pripremama za njezino uništenje. Mina je djelomično ukopana u morsko dno i iako se tamo nalazi gotovo 80 godina, unatoč brojnim pretraživanjima luke do danas je nisu uočili. Sama akcija je vrlo komplicirana i zahtjevna, stoga stožer poziva sve stanovnike Rijeke da radi vlastite sigurnosti se pridržavaju uputa i preporuka.